Dobar dan, ja sam Vanja Milosavljević-Nedić. Ovoga puta pažnju posvećujemo jednom problemu u zasadima koštićavog voća. Nesumnjivo, najveću zabrinutost voćara izaziva prisustvo u zasadima prouzrokovača gljive iz reda monilinija. O tome razgovaramo sa stručnim saradnikom kompanije Galenike Fitofarmacija, Ivanom Stevanovićem. Dobar dan, Ivane. Koliko su zapravo gljive iz reda monilinija ograničavajući faktor u proizvodnji koštićavog voća? Na području naše zemlje postoje tri vrste iz roda monilinija, a to su monilinija laksa, monilinija fruktigena i monilinija fruktikola. Gljive iz roda monilinija svake godine nanose ekonomski značajne gubitke. Mogu naneti velike štete u kišovitim godinama, prouzrokujući sušenje cvetova, grančica kao i truleži plodova. Zašto vrsta monilinija fruktikola predstavlja veliki problem u izvozu? Sve tri vrste su izuzetno štetne, ali poseban problem, naročito zbog izvoza, kao što ste rekli, predstavlja monilinija fruktikola koja se u našoj zemlji, u Evropskoj uniji i u Ruskoj federaciji nalazi na listi karantinskih štetnih organizama. Kako gljive iz roda monilinije prezimljavaju? Kako ostvaruju infekciju, odnosno kako se šire zasadom? Gljive iz roda monilinija prezimljavaju na zaraženim plodovima, takozvanim mumijama, ili kao micelija u rak ranama mladara u kojima nastaje sporulacija. Nakon sporulacije šire se konidijama pomoću vetra i kiše. Stvaraju infekciju preko otvorenog cveta, najčešće preko žiga ili stubića tučka. Mogu biti napadnuti svi delovi cveta, a simptomi bolesti ispoljavaju se u vidu uvenuća prašnika, nekroze tučka, kruničnih i čašičnih listića. Kakvi vremenski uslovi pogoduju razvoju ovih gljiva, odnosno kada voćari trebaju najviše da brinu? Pojava prvih simptoma, kada govorimo o sušenju cvetova, se može uočiti 3 do 7 dana nakon infekcije, dok se simptomi na plodovima uočavaju tokom njihovog dozrevanja. Da bi se stvorila jaka infekcija, potrebno je vlaženje cveta u periodu 3 do 4 časa u opsegu temperatura 22 do 25 stepena Celzijusovih. Infekcije cveta se mogu ostvariti i na temperaturama nižim od 10 stepeni, ako pritom kišni period traje duže od 24 časa. S obzirom na to koliko su ove gljive raširene, postavlja se pitanje postoji li adekvatan odgovor, šta voćari mogu da učine? Strategija suzbijanja gljiva iz roda monilinije podrazumeva niz mera, među kojima su najznačajnije pomotehničke mere, mehaničke mere i naravno hemijske mere. U fenofazi mirovanja i pucanja pupoljaka neophodno je primijeniti preparate na bazi bakra iz bakarnog oksihlorida, kao što su bakarni oksihlorid 50, cuprozin 35 VP ili plavo ulje, čija je uloga da smanje prezimljavajući infekcijni potencijal i izvrše dezinfekciju biljaka. U čemu se ogleda važnost obavljanja tretmana i šta je važno naglasiti tokom fenofaze cvetanja? Nakon jesenjeg i prolećnog tretmana potrebno je u fenofazama početka cvetanja, punog cvetanja pa sve do precvetavanja nastaviti sa sprovođenjem kvalitetne zaštite. U ovim fazama, u zavisnosti od meteoroloških uslova, konkretno od temperature, treba odrediti izbor preparata. Također je važno obratiti pažnju na osjetljivost koštićavih voćaka na gljive iz roda monilinija, pa će na osnovu toga kod jako osjetljivih kultura kao što su kajsija, šljiva ili višnja, biti potrebno da se obavi više tretmana. Ukoliko je tokom faze cvetanja vreme stabilno, a temperature budu više, prednost dobijaju preparati iz grupe triazola, kao što su Akord ili Sekvenca, koji odlikuje dobro delovanje na višim temperaturama. Međutim, ukoliko je tokom cvetanja vreme nestabilno, a temperature niže, što je bilo prethodne godine, prednost u primjeni treba dati fungicidima iz grupe anilinoperimidina kao što su neon ili pehar, a koje odlikuje efikasno delovanje na nižim temperaturama. Jako je važno da se naglasi da tretmani tokom cvetanja trebaju da se obave u drugom delu dana, a sve u cilju očuvanja oprašivača. Također je bitno da se naglasi da tokom fenofaze cvetanja u zasadima se ne primenjuju insekticidi. Nažalost, sušenje grana i grančica nisu jedina posljedica koja uzrokuje gljiva iz reda monilinija. Ne, zapravo trulež ploda predstavlja jedno od najrazornijih oboljenja koštićavih voćaka, posebno breskve i nektarine. Ukoliko se stvore povoljni meteorološki uslovi, ovo oboljenje može dostići epidemijske razmjere i za kratko vrijeme dovesti do potpunog gubitka prinosa. Trulež ploda se naglo širi u periodima dugotrajnih kiša, a posebno ako su te kiše došle nakon dužeg perioda lepog i sunčanog vremena. Da li postoje mere koje mogu da utiču na smanjenje pojave truleži u zasadima koštićavog voća? Da, postoje. Poželjno je poznavati razlike u osjetljivosti kultura, ali i sortimenta. Važno je isprovođenje higijenskih mjera tokom berbe i skladištenja, kao i suzbijanje štetnih insekata, jer mehaničke povrede nastale njihovom ishranom predstavljaju ulazna mesta za stvaranje infekcije. I naravno, nakon efikasne zaštite od početka cvetanja do precvetavanja, potrebno je nastaviti sa intenzivnom zaštitom sve do berbe. Šta voćari moraju da znaju prilikom odabira fungicida za suzbijanje prouzrokovača truleži u drugom delu vegetacije? U tretmanima pred berbu je jako bitno primjenjivati fungicide sa kratkim karencama kako bi se što pre razgradili ostaci u plodovima, a da se pritom ispolji visoka biološka efikasnost. Trulež ploda veoma efikasno suzbijaju fungicidi Akord i Flux. Odlikuje ih visoka biološka efikasnost, a kratke karence od 7 dana. Fludioksonil se posljednjih godina uveliko koristi u zemljama EU i daje veoma dobre rezultate u zaštiti od gljiva iz roda monilinija kao i u našoj zemlji. Hvala Ivane, verujem da su ovo bile dragocene informacije našim voćarima. Dakle, šta reći na kraju? Do toga da suzbijanje monilije definitivno nije lako i jednostavno. Zato voćari mnogo pažnje moraju da posvete preventivnim merama zaštite. Ne treba zaboraviti da se problem može umanjiti prilikom podizanja voćnjaka. Naime, treba birati osadite terene gde lako dolazi do provetravanja, a redove treba postaviti u pravcu duvanja dominantnih vetrova. Do novog susreta i novih preporuka koje mogu da unaprede vašu proizvodnju, želim vam sve najbolje.